Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Zagrebački informativni program. Filmska pljačka jutro se odigrala u Zagrebu. Trojica napadača, naime malo prije 8 sati u ulici grada Gospića, naoružana pištoljem i dugim cijevima, presrela su zaštitarsko vozilo i opljačkala ga. Kako navode neki portali, radilo se o pljački novca. Ubrzo nakon nemilog događaja, trojica osumnjičenika su privedena, a istraga je u tijeku. Resorni ministar Božinović pak pohvalio je policajce koji su uhitili trojac mogućih pljačkaša, rekavši da su izveli odličnu i profesionalnu akciju u kojoj ni jedan građanin nije bio ugrožen. I dok zagrebački gradonačelnik ustraje na svojoj subotnjoj iznenadnoj ideji smanjenju plaća u gradu i holdingu za 10%, odnosno smanjenju božićnica u gradskoj megatvrtki, svi se pitaju kako će najavljeno biti provedeno. U rebalansu proračuna o kojem će se odlučivati na sjednici Skupštine u četvrtak, spomenuto smanjenje se ne spominje, dok je iznos božićnica zaštićen kolektivnim ugovorom. Gradonačelnik Bandić od ušteda na plaćama i božićnicama ne odustaje. Morali smo taj potez povući da se solidariziramo s onima koji imaju manje ili osjetno manje. Sve kvantifikacije, koliko ljudi, koliko će to biti u konačnici, ćete dobiti danas pismeno sve redakcije. Ja to od toga neću odustati po cijenu da me pišu peticiju za moju smjenu. Iako do trenutka emitiranja ovog priloga do naše redakcije nije stigao plan ušteda, gradonačelnik najavljuje da će se plaće rezati samo onima s iznad prosječnim primanjima. Sretan sam da sam povukao taj potez. Prvo polazim od sebe, mojih zamjenica, pročelnika, direktora, savjetnika, zamjenika, svi oni koji imaju osobna primanja ispod određene razine, ne odnosi se to na njih. A oni koji odudaraju od prosjeka se odnosi. Znam da to nije popularna mjera, ali političari donose odluke za mandat, a državnici ponekad, ja sam ponekad poučen koji je državnički potez za generacije. Tvrdi da se ne radi o krpanju proračunskih rupa, iako se prije mjesec, dva šuškalo kako novca za isplatu plaća u gradu gotovo da i nema. Ne krpao mi proračunske rupe. Zagreb je preživio i proračun bez toga. To je potez odgovornog, odlučnog čovjeka koji želi na dijelu pokazati ono što Papa Franjo kaže, da ne živite i ne pomažete ljudima riječima nego dijelima. I teret krize treba što ravnomjernije raspodijeliti. I dok su božićnice u holdingu duplo veće nego u gradskoj upravi, 2880 naspram 1250 kuna, one su radnicima zaštićene kolektivnim ugovorom. Uštede na plaćama pak ne spominju se u predloženom rebalansu za predstojeću sjednicu Skupštine u četvrtak, pa se postavlja pitanje kako i kada gradonačelnik Bandić planira svoju ideju provesti u zbilju. A u studiju ZIP-a pozdravljam gospodina Darka Kleinbergera iz Nezavisnog sindikata radnika Zagreb Parkinga. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobar večer vama i gledateljima. Dakle, danas ste bili na sastanku s predsjednicom uprave holdinga oko božićnica. Što je dogovoreno? Pa gledajte, nije dogovoreno ništa u smislu promjena bilo kakvih. Ne možemo si dozvoliti da idemo pregovarati u božićnom tjednu o smanjenju božićnica. Mi imamo ugovorenu svotu već godinama. Dvije godine su se radnici odricali, odnosno 10 godina, jer nama zadnjih 9,5 godina nije rasla plaća. Odricali smo se novaca preko 200 milijuna kuna godišnje. Zahvaljujući jednom dijelu i tome je holding isplivao iz gubitaka kojima je bio. Stalno su pričali o dobicima i sad bi na jedan put kresali naše božićnice i regrese, a plaće niko ne spominje. Mi smo ove godine još u 4. mjesecu htjeli započeti pregovore sa predsjednicom uprave. Međutim, desilo se to da je ona otkazala kolektivni ugovor, na što smo ju upozoravali da je krivo. Izgubila je sud. Presudama Vrhovnog suda je potvrđen naš kolektivni ugovor i o tome nema razgovora. Mi smo htjeli mijenjati stvari, ali ne možete mijenjati u 5 do 12. Jednostavno ne ide. O plaćama u gradskoj upravi i holdingu čije smanjenje najavljuje gradonačelnik nije bilo riječi? Ne, nije bilo riječi. Apsolutno ništa o tome. Iako to je odluka uprave, oni su svi izvan grupa složenosti, iako ne možete vi to tako jednostavno provesti, s obzirom da oni svi imaju ugovore o radu u kojima to nešto i piše. Što vi očekujete? Kako će se rasplesti ova situacija? Pa gledajte, mi prije svega tražimo odgovornost uprave koja nas je dovela u takvu financijsku situaciju. Oni sad kažu da smo u lošoj i teškoj financijskoj situaciji. Neko za to mora odgovarati. Jer kod nas radnici ako nešto skrive, odgovaraju i u najgorem slučaju dobijaju otkaz. A kod nas uprava kad nešto skrivi ili ih unaprijede ili su pokriveni policama osiguranja.
što nije u redu. Jesu li plaće u gradu upitne? Pa ja ne vjerujem da su upitne plaće samim tim, jer proračun je izglasan bio davno i sve je to u planu proračuna, tako da ne znam zašto bi bile plaće upitne, ali ovoga stvar je na gradonačelniku i službama da odluči. Što se vama čini, otkuda ta iznenadna najava štednje na plaćama i to dva tjedna prije nove godine? Pa gledajte, oni su vjerojatno sad tek došli u situaciju da malo prokomentiraju vijesti koje smo mi njima još na početku godine najavljivali, šta će se desiti i kako će biti. Znate, ali kad postajete prekasno svjesni, onda nema tu promjena nekakvih. Mislim, radnici se jednostavno ne mogu sad odreknuti nečega što im je zagarantirano davno. Kako bi se vi osjećali da vam neko sad kaže nećete dobiti plaću za ovo što ste radili? Jasno. Hoće li biti štrajka u holdingu? Pa gledajte, moramo pojasniti da štrajka tu nema. Znači, nama oni moraju to isplatiti, imamo mogućnost tužbe. Tu nemate mogućnosti nekako da idete u štrajk zbog toga što vam ne isplate božićnice. To su sad krenule priče po Facebooku i svuda. Tu je štrajk jako upitna stvar, odnosno imate sudske tužbe, mi ćemo tužiti. Imaju rok 20. da isplate, ako ne isplate 21. idu tužbe, nažalost. Dakle, mislite redovnim putem ćete moći ostvariti svoja prava? Naravno, pa ako ne, onda gledajte, imamo ugovor koji je znači, obvezujući za obadvije strane i to uopće nije sporno. I zajednički stav svih sindikata je da se ispoštuje ugovor. Kao što smo mi uvijek ispoštovali našu stranu, ona druga strana uvijek nešto glumata, ajmo to tako reći. Mislim da gradonačelnik treba biti svjestan da je uprava holdinga donijela niz štetnih odluka za koje nije niko odgovarao. Mislim da je krajnje vrijeme da oni za to odgovaraju. Razne priče se mogu čuti, pa tako je ono da pismo predsjednici uprave holdinga gradonačelnik ne samo da nije pisao, nego za njega nije čak ni znao. Što kažete na to? Pismo predsjednici uprave s koje strane upućeno? Uprave holdinga, dakle gradonačelnik koje se jeli, tiče usklađivanja, odnosno smanjivanja božićnica. Pogledajte, možda ona to radi na svoju ruku, ja sad to ne znam. Ja znam da smo mi imali sastanak sa gradonačelnikom 4.12. i poštujemo zaključke sa tog sastanka na kojem je on nas molio da se strpimo do iza nove godine da ćemo pregovarati. S obzirom da smo mi morali kod njega utjecati jer ona nije željela pregovore cijelu godinu. Samo da pojasnim ako me niste shvatili, dakle, rečeno je da nije gradonačelnik bio taj koji je pisao pismo, nego netko iz gradske uprave je pisao, dakle, predsjednici uprave holdinga. Pa gledajte, pismo, mislim, mi smo vidjeli pismo, znači pismo je potpisano i od gradonačelnika i od strane gradskog ureda za gospodarstvo. Dakle, mislim da su to samo priče. Pa gledajte, najlakše je okriviti nekog drugog. Ajmo to tako reći. Eto, ništa, onda vidjet ćemo kako će se razvijati ova situacija. Pogledajte, ja bih što se tiče radnika holdinga samo naglasio da njima nisu upitne isplate i da im je zagarantirana situacija kolektivnim ugovorom, da ćemo iduće godine krenuti s dobrom vjerom u pregovore s gradonačelnikom i da ćemo rado prihvatiti da pomognemo zajedničkom holdingu, jer mi živimo od toga, za razliku od nekih koji očito ne žive od toga pa donose odluke kao da im je svejedno. Te pregovore koje kažete, evo, najavljate već od, odnosno molite za njih već od travnja. Tako je. Hvala vam lijepa na gostovanju u današnjem ZIP-u. Hvala i vama. Nekadašnji pročelnik Gradskog ureda za zdravstvo, sada ravnatelj Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar, uskoro će pred sud i to u okviru takozvane afere Suhi led. Više u nastavku. Nakon provedene istrage, USKOK je podigao optužnicu protiv bivšeg pročelnika Zagrebačkog ureda za zdravstvo Zvonimira Šostara i ostalih u aferi Suhi led. Tereti ih se da su gradski proračun oštetili za gotovo 40 milijuna kuna lažnim čišćenjem klimatizacijskih i ventilacijskih sustava sportskih dvorana. U Šostara na popisu optuženih nalazi se i njegova bivša suradnica iz Zavoda za zdravstvo, Mirta Lončar, te direktor tvrtke EcoTours Davor Ljubić i Goran Žoja, čija se tvrtka među ostalim bavi čišćenjem klimatizacijskih sustava. Istražitelji sumnjaju da je Šostar od početka 2006. do kolovoza 2013. odobravao neosnovana plaćanja tvrtki čiji su vlasnici Ljubić i Žonja. Osim izvlačenja novca putem lažnih računa, Ljubić i Žonja navodno su od početka 2014. do travnja 2015. lažirali poslovne knjige i tako nezakonito smanjili obvezu plaćanja PDV-a i poreza na dobit za 2,1 milijun kuna. Zbog jačih kiša posljednjih dana aktiviralo se klizište na sjevernom ulazu na Dubravkinom putu. Zatrpane su i stepenice, pa je trenutno zabranjen prolaz, a sve je uočio i nadležnima prijavio mladi geodet koji je tamo trčao. Mladi geodet Stipe, među ostalim i sa znanstvenim radom o problematici klizišta, sinoć je džogirao Dubravkinim putem i maltene mu se pred očima aktiviralo klizište. Sinoć, dok sam prolazio, sam opazio taj materijal koji je se otklizao na put i jednostavno bilo je za nevjerovati. Znači, prešao sam preko njega, nastavio dalje. Išao je dalje. Osim što je zvao nadležne, poslao je dopis medijima i priča se zakotrljala, kao je nažalost dio zemlje na jednoj od parcela
ovog Dubrovkinog puta, a odron zemlje se spustio preko stepenica kojima se trenutno ne može proći jer su ih nadležne službe ogradile. Najvjerojatniji uzrok klizišta je visok intenzitet oborina koji je bio prethodnih nekoliko dana, ali je to naknadno potaknuto, dodatno potaknuto i sa građevinama koje se nalaze tu na obroncima ove padine i izostavkom vegetacije, znači zbog jesenskog razdoblja vegetacija oslabila i to je sve dovelo do jedne nestabilnosti koja se upravo tu dogodila. A dogodilo se dakle klizanje tla natopljeno kišama na padinama gdje su velike kuće. Sve građevine koje se grade na padinama, čije pokrivač tlo, nevezani materijal, predstavljaju naravno, povećavaju težinu te padine. Ako na padini nema ni vlasnici, većinom privatnih parcela, na Dubrovkinom putu nemare o parceli, odnosno ne zbrinjavaju grane itd., a tu je sječa drveća. Naravno da sječa drveća i oslabivanje korijenskih sustava u padinskim elementima dovodi do poticanja nestabilnosti. O kojoj je upoznat i predsjednik mjesnog odbora Gornji grad, pod čijom ingerencijom i je Dubrovkin put, itekako dobro zna da vlasnici ne održavaju svoje parcele, no kako kaže mjesni odbor, tu ne može ništa napraviti. Morali bi na katastar ići jer ljudi ne dolaze da kažu svoje vlasništvo. Je li postoji neka šansa da ih tužite ili nešto? Što bi vi mogli iz perspektive mjesnog odbora potegnuti? Ovo, često se spominje ta priča vlasništvo, štume, rezanje, ne zna se ko pije ko plaća ovdje. To najmanje mjesni odbor može, to već moraju gradske službe, to ni gradska četvrt ne može. A za Dubrovkin put su djelomično nadležne gradske službe, a djelomično Hrvatske šume. A možda se bar u ovoj šumi Dubrovkinog puta počnu kažnjavati nemarni vlasnici. Jednog dana, dok netko ne strada, jer primjerice da je netko jučer trčao ili stajao s obzirom se zemlja odronila u nekoliko sekundi, cijela priča mogla imati i tragičan epilog. Djeca s autizmom od danas i na zapadnom dijelu grada imaju vrtić u kojem mogu dobiti svu potrebnu pažnju i skrb. Vodimo vas na Vrbane 3, gdje je otvoren novi područni objekt dječjeg vrtića Bajka. Dvanaest odgojnih skupina, puno nasmijane djece, od jasličke do predškolske dobi. Ono što je rekao i gradonačelnik, dižemo standard u predškolskom sustavu grada Zagreba. Ne treba nam više gradnja velikih vrtića, ali ovako malih, područnih, gdje ćemo se približiti djeci i roditeljima i onim skupinama djece kojima je to posebno potrebno. Za ovaj će mali područni vrtić u kojem je podstanar grad 10 godina svaki mjesec izdvajati oko 150.000 kuna plus porezna davanja. A u njegovo je opremanje već uložio 1,5 milijuna kuna. To izgleda kao hotel sa 4 zvjezdice. U kojem roditelji mogu računati na nešto dulji boravak svojih klinaca. Prvenstveno je to smjenski program kada djeca borave do 9 sati na večer za roditelje koji rade u smjenama. I to već imamo preko 30 godina jedini u gradu. Imamo javno-privatno partnerstvo sa kompanijom zbog njihovog specifičnog radnog vremena. Evo, razvijamo već 8 godina i taj poseban program za djecu s autizmom. Svima će se tako družiti ovaj četveronožni prijatelj uz kojeg više struko lakše uče korisna znanja. Izvrstan je motivator i postiže jako puno kvalitetnih rezultata koje zapravo riječima ne možete naložiti djeci, ali ona zato što ABBA nešto radi, rade i oni na taj način zapravo im pomažemo i razvijamo potrebne vještine i navike. Uz to mi imamo i niz drugih programa, od zdrave prehrane do programa Zagreb u mom srcu. Programa dakle ne fali. Motivacija je također, nova generacija malih Zagrepčana izgleda svakako može računati na kvalitetan sadržaj. Dva HNS-a, dva kandidata za predsjednika, jedan po HNS-u. Davor Šuker, podsjetimo, jedini je kandidat za predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, dok je Ivan Vrdoljak kao jedini kandidat pobijedio na takozvanim izborima za predsjednika Hrvatske narodne stranke. Neki bi rekli demokracija na hrvatski način, a što kažu naši sugrađani, pogledajmo u nastavku Slijedi glas Zagrepčana. Za Hrvatsku narodnu stranku jedini kandidat bio je Vrdoljak, za Hrvatski nogometni savez Šuker. Može li se to uopće nazvati izbori? Naravno da ne. Nema, ako nema više kandidata, ne može biti odabir.
To je početnik na stara vremena. Jedan kandidat, jedan izbor. Teško. Teško. Mislim, ako si otišao od nekuda, onda nije mi logično vraćati se, ako mislite na Vrdoljaka. Je? To mi nekako nije običajeno, niti mi je to normalno, niti mi to daje nekakvu sigurnost u smislu stabilnosti stranke, a niti politike koju kreiraju. Je? A što mislite, kada govorimo o izborima, to uključuje više osoba, a za predsjednika se kandidirao samo on? Pa, to je demokracija u Hrvatskoj. Prethodni dogovori, kao što se nas dva da razgovaramo, tako vjerojatno i oni funkcioniraju. Bilo bi bolje kad bi bilo više kandidata. Naravno da nije. Trebali bi biti kandidat da može biti izbor. Šuker i Vrdoljak. Ja mislim da Vrdoljak stabilizira vladu. I to ako svi rade za Hrvatsku, onda je to dobro. Ako se svade, onda to ništa ne valja. Ovi nama tako dirigiraju sve izvana, pa izbor je, mi smo već izabrali Plenkovića i on je izabrao HNS koaliciju. I prema tome nema se tu kaj više mijenjati. A čujte, možda i može, da, ne znam, evo, Ivan Vrdoljak ako niko drugi i tak, jezda u politici, ono, i nisam, Bog zna nešto, ali dobro, da, mislim da okej. Okay. Pa naravno da ne, ako je samo jedan kandidat. Mislim, što vi mislite? Pa ne znam šta bi rekla, mislim, moram priznati, neću niš u kameru puno govoriti, ali mislim da nije fer i nije u redu i ne može biti samo jedan kandidat. Mora biti barem minimalno dva, po mome. Ne, pa kod nas nema izbora. Inače, u svemu, nije samo to. I u onom proteklom sistemu, da je bio jedan kandidat, a i ovdje tu su napravili isto to. I to ne može biti nikad u redu. Ako nema oporbu, ako nema čovjeka protiv sebe, nikad se neće trsiti da napravi onako kao što bi trebalo napraviti kad su njih dvojica pa kad izbori. Zato... Ali kako jedna osoba nema opcija zapravo? Pa ne bi trebalo biti. Znate, to nije uobičajeno u demokraciji da uvijek ima više kandidata. Grad Zagreb ima razvijenu startup scenu. Dokazao je to i ovogodišnji Startup Factory Zagreb, na koji se prijavilo 60 kandidata. Najboljih 6 je uz edukacijsku, mentorsku, tehničku i infrastrukturnu pomoć nagrađeno i lijepom novčanom svotom. 10 su tjedana intenzivno radili na razvoju inovativnih ideja, a onda su timovi Startup Factory Zagreba svoja inovativna rješenja prezentirali pred stručnim žirijem. No nije, kako obično biva, pobjedio jedan, već njih 6. Divan, Flow, Habig, Pickup Solutions, Pametni bar i Modulos ovogodišnji su laureati druge generacije Startup Factory Zagreba. Matej Grozdanović, tvorac je modularnih radnih stolova. Konkretno modularne radne stolove koji se mogu mijenjati kako ljudima odgovara i evo. Drago nam je da smo prepoznali potencijal naš nakon Kickstartera, evo sad i ovo, tako da super. Iz Modulusa otkrivaju kako su riješili pitanje financiranja. Nismo išli na model ulagača, nego smo išli na model zapravo gdje kroz prodaju samog proizvoda se financiramo. A nekakve priče sa ulagačima smo ostavljamo za neke kasnije faze kada idemo u nekakve možda investicije u pogone i takve stvari baš. Dosta smo prodaju ostvarili po SAD-u, Velikoj Britaniji, Švicarskoj, Nizozemskoj, Francuskoj i Njemačkoj, ako se ne varam, i Hrvatskoj. 16 se timova natjecalo za između ostalog i financijsku pomoć, a 6 najboljih dobit će po 125.000 kuna od Grada Zagreba i Razvojne agencije. Kvaliteta je stvarno tih timova iznimna, znači mi smo globalno konkurentni, u Hrvatskoj možemo stvarati jako dobre proizvode, trebamo ove modele promovirati. Ja bih prozvao vladu da na neki način definira izvore financiranja za ovakve tvrtke, jer zapravo to je ono što je trenutno u Hrvatskoj krucijalno nedostaje. Znači seed equity fondovi, to je ono što kod nas ne funkcionira, a zapravo je nužno da bi upravo ovakve tvrtke mogle napraviti idući korak. Grad Zagreb pokazuje da upravo nastoji iskoristiti te dobre ideje na dobrobit ljudi, poduzetnika koji su kreatori ideja, koji su inovativni, ali na dobrobit grada Zagreba i na dobrobit cijele države.
Tvrtke pobjednici Zagrebu će donijeti prihode, zaposlit će se i novi ljudi, a preko izvoza vlastitih rješenja Zagrebu i Hrvatskoj mogu donijeti samo dobro, zaključio je Frane Šesnić, direktor Razvojne agencije Zagreb. Druga generacija Startup Factory Zagreb dokazala je da i dalje ima dobrih ideja i pametnih rješenja za energetiku, življenje, mobilnost i turizam, koje će koristiti gradu i građanima. Nakon što su ga jučer izviđači donijeli u katedralu, betlehemsko svjetlo mira stiglo je i u gradsku upravu. Simbol je to Božića, nade, vjere, ljubavi. Njegovo paljenje i dijeljenje podsjeća da je zadatak svih da šire mir među ljudima. Sve je počelo još 1986. godine. Na božićnu večer u humanitarnoj emisiji jedne austrijske televizije u kojoj ljudi pomažu jedni drugima, jedna umjetnica je umjesto poklona zahvalu darivateljima odlučila uručiti u obliku svjetiljke. Tako se razvila ova tradicija čiji je Zagreb sastavni dio 25. godinu za redom. Svjetlo bečki skauti donose iz Betlehema. U Betlehemu se na Sreću nedjelju Došašća pali iz svih država Europe, a sada već i za Sjevernu Ameriku odlazi. S time da svatko od nas skauta donosi u svoju prvostolnicu, iz te prvostolnice naše nosimo u župe, u domove umirovljenika, u škole, u vrtiće, ljudima po cesti, dakle svakom onom kome treba malo topline u srcu i nekakva nada. Tena i Mija dvije su od 30 izviđača koji su sudjelovale u primopredaji svjetla. Osim ovoga, godina im je ispunjena raznim aktivnostima. Pa meni se jako svidjelo. Ti si već 5 godina u izviđačima, znači već si više puta ovo radila? Jesam, 2 ili 3 puta. Pa ja sam ovako, ovo mi je prvi put i jednostavno mi se jako svidjelo. Jeste imali možda tremu? Pa malo. Evo, što inače radite, ali možete malo predstaviti? Pa znamo slagati šator, baviti se signalizacijom i paljenjem vatre. Evo. Šorove isto. I koliko vam je zanimljivo to sve što radite? Pa meni se to jako sviđa. Svjetlo je od izviđača preuzeo gradonačelnik koji je poručio kako ovo svjetlo u ovom mjesecu Došašća neće obasiti samo gradsku upravu, nego cijeli Zagreb i domovinu. U godini milosrđa i solidarnosti koju je proglasio Papa Franjo pod geslom da govorimo više dijelima, manje riječima, mislim da boljeg mjesta nismo mogli naći da to demonstriramo nego ovdje u auli gradske uprave, koja je 365 dana treba biti istinski servis sugrađana i logistika zagrebačkim poduzetnicima. Svjetlo mira simbolizira mir, dostojanstvo prije svega, a onda i otvorenost i sigurnost. A kako drugačije završiti druženje nego uz prigodnu božićnu pjesmu? Svaki narod čuj, i Betlehemu pristupljuj. Ovogodišnji advent donosi nam i prvi pseći restoran. Četveronožni ljubimci ovdje će se moći zasladiti nekim zaista zanimljivim specijalitetima. Važno im je da su sastojci koji se koriste prilikom pripreme ove hrane kvalitetni, kao i da je sve što prodaju nutritivno vrijedno. Za pse samo najbolje. Pjela od janjetine, govedine u kombinaciji sa recimo rajčicom, čija sjemenkama, kokosom, patkica, svašta finoga za peseke i radi se o 100% svježe mesu bez ikakvih mesnih prerađevina. Dok smo radile svježe baš, brownije, mafine, torte za peseke od divljači sa glazurom od kokosa, imamo zatim još mesno kruglice, lizalice. Suradnju su započele linijom odjeće za svoje ljubimce, a nastavile je u gastronomskom svijetu. U sklopu fuliranja otvorile su i restoran u potpunosti prilagođen psima. Normalan nekakav slijed koji je upotpunio cijelu ovu priču, gdje smo mi mislili da bi to bilo super način za promociju, da što više ljudi sazna za nas, da postojimo, da i nudimo sve ovo što imamo u svojoj ponudi. I htjeli smo se malo istaknuti da naši isto peseki i ljubimci koji dolaze na fuliranje svake godine, da i oni imaju sad kutak gdje se mogu zasladiti. A nakon što se zaslade, treba nešto i popiti. Ja bih još samo htjela napomenuti da će se psi ovdje moći ekskluzivno sada ponuditi i sa posekom. Znači, to je bijelo i roze vino za peseke. Zapravo se radi o vodi koja je obogaćena mineralima i ljekovitim biljem i služi za jačanje imunološkog sustava, isto kao i za poboljšanje probave.
Ako i vi želite počastiti svog ljubimca za blagdane, dođite do ovog štanda i izaberite nešto iz raznovrsne ponude. Oni su tu do 1. siječnja, a nakon toga nestaju jer planiraju ovu priču nastaviti i dalje. Iako su vatrogasci brzo reagirali i stigli u ulicu kod Trga bana Jelačića, razloga za njihovu intervenciju ipak nije bilo. Iz zgrade se širio dim ili je barem tako izgledalo, zbog čega su zabrinuti građani pozvali vatrogasce. Oni su stigli i utvrdili da vatre nema. Nije bilo čak ni dima. U stanu su naime zatekli radnike kako bruse parkete. Do kraja dana suho i mirno, ponovno sve hladnije uz temperaturu ispod nule. Pogledajmo sada kako nas vrijeme očekuje sutra. Sutra će biti djelomično sunčano, ujutro hladno s mrazom i mjestimično maglom, vjetar slab. Jutarnja temperatura zraka između -7 i -2, a najviša dnevna će biti malo iznad nule. Time završavamo današnje vijesti, no ostanite i dalje u Z1 televiziju. Večernje vijesti na rasporedu su u 21:10, a Zoom Zagreb u 21:30. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.